Dakle, 17. dječji karneval grada Pula, organizacije društva Naša djeca Pula. Ukupno 54 skupine, 1338 prijavljene djece plus posjetitelji. Predstavljanje skupina, nastupit će bubnjari, mažoretkinje, zemlje zabave će nam se predstaviti. Zahvala gradu i arheološkom muzeju, svima vama koji nas pratite dugi niz godina i naravno onim ljudima koji daju svoj doprinos, a to su dobrovoljno vatrogasno društvo i Herkulanea. Još uvijek Minion se ulaze u arenu. To je najduži vlak koji je ikad ušao u arenu, to vam moram priznati. Vidimo još! Vidimo još!